Svačega sam se nagledao, ali ovo je po meni najbrutalnija stvar do sada. Zašto? Ostanite u nastavku i saznaćete. Hardware wallet za manje od 40 dolara. Moguće je. Besplatna poštarina, sve super, sve pet. Međutim, način na koji funkcionira je mene oduševio. Pazite vi ovo. Vi imate leđer, možda i nemate. Međutim, vi koji imate. Imate na ledgeru 100 tisuća eura, 200 tisuća eura, milijon eura, nebitno što imate i da je 10 tisuća, nekom je i to puno, nekom je puno tisuću i otišli ste negdje na put, one tajne riječi koje ste si negdje zapisali, koje ste negdje sklonili, uvijek je ona neka primisao što ako mi neko provali u kuću, što ako se neko dokopa toga, što ako ovo, što ako ono i tako dalje i onda ova ekipa osmisli totalno drugačiji način, nema zapisivanja riječi, nema tajnih riječi za oporavak. Jednostavno, tako friendly, tako dobro i dugo, dugo nisam vidio bolju stvar i želim ovo podijeliti sa vama. Prvo da vam objasnim kako ovaj hardware wallet funkcionira. Prvo ćemo se vratiti osnovama Ledger, Trust Wallet, nebitno je, nitko ne drži kriptovalute na Ledgeru, nitko ne drži kriptovalute na Trust Walletu. To su samo sredstva s kojima se odključava otključava njih tamo da se dođe do njih, tako da morate to shvatiti, ne stoji, ne, ne stoji ništa na vašem stiku. Međutim, kako ova stvar funkcionira? Imate dvije stvari. Jedna stvar je aplikacija na vašem telefonu, a druga stvar je kartica. Karticu koju vam pošalju, pošalju vam više kartica, tako da ne brinete. Plastificirana kartica koju držite u svom novčaniku i uzmete vaš mobitel, prislonite karticu na mobitel i otključate sustav. Vrlo jednostavno. Kad, kad karticu registrirate na, vaš, na vašu aplikaciju, prislonite odaberete svoj pin od četiri znamenke i to je to. Može vam netko ukrast mobitel? Nema veze. Možete izgubiti karticu? Ok, izgubili ste karticu, čeka vas rezervna doma. Izgubili ste i tu rezervnu karticu. Nema veze, tre, čeka vas ona treća, jer možete dobiti tri kartice. Treća vas čeka na nekom mjestu gdje ste je spremili. Ako netko ukrade vašu karticu, on ne može ništa s tim. Ako netko ukrade vašu karticu i vaš mobitel, opet ne može ništa s tim jer samo vi znate četiri znamenke PIN. Ne 12 riječi, ne 24 riječi, ne nešto po redoslijedu. Dovoljen je PIN od četiri znamenke kojeg ne generiraju oni nego vi. Nego vi. Hardware wallet, ovaj, košta manje od 40 eura i još sam za vas osigurao 10% popusta i na ovu cijenu, tako da imate, kad upišete kripto teme, dobit ćete 10% popusta i na ovo. Međutim, idemo pogledati o čemu se točno radi. Tangem Hardware Wallet. Do sad najsuvremenija stvar koju sam vidio, sigurnost. Čip koji je u kartici koristi se pri izradi najsuvremenijih putovnica i osobnih iskaznica danas. 25 godina garancija, nema toga Boga koji može u ovo provaliti. Ovu karticu kad prislonite na vaš telefon, vi otključavate svoj novčanik. Nevjerojatna stvar. Ja sam se oduševio, cijeli projekt je krenuo iz Švicarske, podržavaju veliki, veliki broj kriptovaluta, friendly stranica, kad kliknete ovdje buy, naručite, odaberete da li želite dvije kartice, ako kliknete dvije onda je 43,90 zajedno sa poštarinom i na ovo dobijete još 10% popusta što znači ispod 40 dolara Hardware volet i više vas nikad neće brinuti da li će neka mjenjačnica propasti, da li će nešto kleknuti, da li će neki novi Sam Bankman uzdrmati tržište, da li će bilo koja mjenjačnica onemogućiti ljudima da skinu svoje kriptovalute sa mjenjašnica na svoje volete i tako dalje. I još jedna stvar, ovdje možete direktno i kupovati i prodavati kriptovalute direktno preko njihove aplikacije, tako da se ovdje izbjegava ono kad vi na nekoj mjenjačnici kupite kriptovalute pa vam oni uzimaju fi zato jer ih povlačite sa mjenjašnice. Evo recimo ja sam nedavno rekao u, u odjelu za članove, u slučaju za članove jedan projekt kojeg obrađujemo, kad se taj projekt povlači sa mjenjašnice GTO, 5% je fi. Znači vi šaljete 100.000 tokena, oni vam uzmu 5.000 tokena fi. Nevjerojatno. Ovdje možete direktno preko aplikacije Kupiti kriptovalutu i odmah je držati direktno na hardware voletu da nitko ne može doći do nje. Kripto teme je kod koji trebate unijeti kad odete preko linka u opisu ovog videa na njihovu službenu stranicu da bi dobili još 10% popusta na ovo besplatnu poštarinu. Spremite si jednu karticu u vaš novčanik, druge dvije sakrite gdje nitko ne zna gdje su kombinacija mobitel, kartica i četiri znamenke u glavi koje ćete vi staviti sebi pin i nema tog boga da uzme vaše kriptovalute. Sklonite sve sa mjenjašnica, link za hardware wallet čeka vas u opisu videa. Vidimo se.